to jest u kopnju. A najbolji prijavni rezultat ovdje ima Luka Šorman iz Zagreba, Agram Zagreb, peta staza Petar Tardelli iz Zagreb, šesta staza Klara Kudrić Smekre Zagreb i sedma staza. Rezultati za 1500 metara juniore. Prvi je bio Ivan Vojnović, Atletski klub Zagreb, osmi Agram Zagreb, 24-25-49. Najveće su cure na 400 metara u najbržoj skupini.